Bit će outsourcinga, poručuje vlada. Neće, jer idemo na referendum, uzvratili su odmah sindikati. Onda će biti spin-off, odlučila je ministrica prije dva dana, no i tu odgovaraju sindikati, tek ćemo vidjeti jer potpisi su sakupljeni. Jedino što je izdvojeno u priči o izdvajanju pratećih službi je sukob ministrice Opačić i sindikata. U našoj emisiji jučer im je jasno poručila. Njihova odgovornost je da mogu ići na ulicu i radi što god hoće. Sindikati nastavljaju po svome. Od referenduma ne odustaju. Mi smo prepoznali kao još jedan od eksperimenata i pokušaja mazanja očiju građana. Pa neće biti outsourcing, bit će spin-off, ali uskoro će to sve opet preći tim istim privatnicima u njihove ruke. Građani imaju pravo uzeti svoj život u svoje ruke. Ako ne žele nikakve promjene, moraju se suočiti sa posljedicama toga. Još jedan put ću ponoviti, mirovine i plaće su već sada u velikom upitniku. Sindikati misle da će plaće tek biti u upitniku kada se osnuje nova mega tvrtka. Otkud će naći tako sposobne menadžere kad ne znaju naći menadžera koji će upravljati profitabilnim tvrtkama u Republici Hrvatskoj? Ministricu je začudilo protivljenje sindikata prema spin-off modelu. To da je vrlo interesantno da su nam sindikati prije nekoliko mjeseci poslala jedno pismo u kojem su nam rekli da nas mole da se u tim rješenjima opredjelimo za upravo ovo trgovačko društvo, pa evo ne znam odakle sad ovaj veliki zaokret, da ni to nije dobro. Vlada i sindikati u ovoj bi priči trebali biti partneri. S obzirom na neslaganja, čini se da ćemo spinove i zaokrete i dalje gledati. Naš je gost, gospodin Stipić iz sindikata Preporod. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Za početak, kako stojite s potpisima? Ma sjajno stojimo s potpisima. Dakle, mi smo danas već negdje oko podneva prešli broj potrebnih potpisa. Sad kad sam došao u vašu emisiju, mogu reći dakle, da smo prešli 400 tisuća. Idemo prema 450 tisuća, a sanjamo onih pola milijuna o kojima sam ja već više puta govorio. Potpisi skupljaju do kada? Potpisi se skupljaju još sutra, dakle do pola noći i mi ćemo stvarno sutra biti na svim onim mjestima na kojima će biti građana Republike Hrvatske. Bićemo dakle na glavnim trgovima, bit ćemo na izletištima, parkovima, bit ćemo vjerujem na rivama da pitam, gradova. Da vas pitam odmah za komentar onoga što je ministrica jučer u ovom studiju rekla, a piše na vašoj majici da je to referendum protiv outsourcinga, a da je ona odustala od outsourcinga u korist spin-offa. Pa da je ministrica pažljivije čitala, vidjela bi da još nešto piše. Piše i riječ izdvajanje. I outsourcing i spin-off su izdvajanje. Prema tome da... Formalno će pitanje referendumsko glasiti kako? Točno onako kako piše na svakom od gotovo 30 tisuća potpisanih listića. A to je? A to je, dakle, jeste li za donošenje zakona sljedećeg sadržaja? U trećem članku tog zakona, u stavku drugom, jasno piše, zabranjuje se izdvajanje... Izdvajanje. Izdvajanje pomoćnih i pratećih službi. Je li se ovaj zaokret vlade dogodio zbog činjenice da ste uspjeli sakupiti potpise? Pa znate što, nije to nikakav zaokret, sigurno da na neki način u vladi su zabrinuti, dakle, brojem prikupljenih potpisa. Mi ovo ne vidimo, dakle, kao nikakvo rješenje. Mi smo u ovom trenutku, bez obzira što je ostalo 24 sata do kraja naše akcije, fokusirani samo na jedno, potpis više i nas samo to zanima. Nakon toga će postati bespredmetne rasprave, outsourcing, spin-off. Međutim, ministrica je rekla da ste i vi sami na početku rasprave nudili spin-off, kad već tako jako puno ovih stranih riječi danas koristimo, umjesto outsourcinga. Ministrica je bila jako nekorektna u toj svojoj izjavi. Ako je već, dakle, spominjala sindikate, trebala reći o kojim se sindikatima radi. Ja isto mogu reći da ovih dana sam imao pozive nekolicine ministara iz Vlade Republike Hrvatske koji mi poručuju da samo treba nastaviti s ovom akcijom. Iz ove vlade? Iz ove vlade. Sadašnji ministri? Iz sadašnje vlade. I sadašnji ministri? I sadašnji ministri. Da se oni razlikuju u stavovima, to se moglo vidjeti već iz izjava koje nisu u potpunosti usuglašene. Ako je vlada nastavi ovim putem, recimo da referendum ne prođe, što očekujete kao drugi korak? Ta nova divovska tvrtka je u početku bila državno vlasništvo, no što se može pretpostaviti da bi se dogodilo kroz godinu dana, dvije, tri, pet? Pa za pretpostaviti je prvo da bi se u toj divovskoj tvrtci uhljebili ovi isti privatnici koji su zapravo računali s outsourcingom.
pretpostavljamo to kao prvo. Drugo, da bi se stvorili veliki troškovi, dakle, uspostave upravljačke strukture te nove tvrtke, jer naravno da ti dakle, šefovi šefova, menadžment ne bi sigurno radili za 2700-2800 kuna. Ona tvrdi da će se menadžment te tvrtke mobilizirati iz postojećih zaposlenika koji su eksperti za ta pitanja i rade u državnom sustavu. Ma, vjerojatno, gospođa Opačić nema uopće predodžbu o tome što je tvrtka od 25.000 zaposlenih i koje su sve zapravo potrebe jedne takve tvrtke, dakle, prvo na terenu, a onda naravno i u njezinoj središnjici. HUP, s druge strane, je prigovorio da, ako se na početku tvrdilo da će se uštediti 700 milijuna, a sada smo se sveli na 280 milijuna, oni postavljaju pitanje gdje je nestalo 400. A nije. To je, dakle, ključno pitanje da li će se uštedjeti tih 240 ili 270. Prema svim spoznama nas u sindikatu ne da neće, nego će to nas otprilike košta toliko više na godišnjoj razini. Izostaće i onaj efekt kojim se nadao potpredsjednik Grčić, a to je povećanje broja zaposlenih u privatnom sektoru. Pa naravno da će izostati, dakle, i taj efekt, a to samo govori o tome kako u vladi zapravo neozbiljno pristupaju donošenju ozbiljnih odluka. Kao što nismo imali izračune za outsourcing, tako nemamo sad izračune za spin-off, ali na kraju to će sve postati nevažno, neće biti jednog ni drugog. Ministrica rekla da će, izlazeći na taj referendum, građani morati odlučiti žele li stabilnost ili će, glasajući za vaš prijedlog, dovesti u pitanje dugoročno svoje plaće i mirovine. Pa ministrica je prvo željela posvađati sindikate onom izjavom koju sam komentirao, a ovime zapravo želi zastrašiti građane. Uloga vlade nije da straši građane, uloga vlade je da na neki način osigura da se te i plaće i mirovine isplaćuju redovito. Mi smo uvjerenja u sindikatima da upravo suprotno. Dakle, kad bi se, dakle, zaživjelo jedno ovakvo rješenje, novaca bi, dakle, u proračunu bilo još manje, pa bi onda tek postale upitne plaće. Šta je onda po vama rješenje? Postoji li uopće prostor optimizacije dodatne na ovom području? Sigurno ima prostora, dakle, naravno nakon ozbiljnih analiza i ozbiljnih razgovora, ima prostora za racionalizaciju. Stanje se razlikuje od škole do škole, sigurno i od bolnice do bolnice. Sitan vezi, znači. Dakle, ima sigurno prostora, ali očito u vladi to najbolje rješenje za sada odbacuju. Puno hvala na gostovanju. Hvala vam.